Nakon utakmice Zrinski Vion Zlatne Moravice 4:1, s nama je pomoćni trener Nenad Gagro. Nenade, mali osvrt na današnjih 90 minuta u Međugorju. Pa ništa, jedna dobra kvalitetna pripremna utakmica, kvalitetan protivnik, uvjet je malo hladnije vrijeme, ali evo, sve u svemu mislim da je to ispalo jako dobro. Što se tiče same utakmice, ušli smo malo teški, imali smo napora na ovaj radni tjedan iza nas i trebalo je malo duže da uđemo u ritam, ali kako je vrijeme utjecalo, mislim da smo bili sve bolji i bolji. Na kraju je rezultat jako dobar, povoljan, mada taj govor na kraju nam možda i nije trebao. Kada je pitanje same kadar igrača, ima tu dosta problema sa virozom, dosta problema sa ozljedom, koliko vas to remeti u ovom počnoj fazi priprema? Pa jeste, imamo na samom početku par igrača koji su ozlijedili, još nisu se uključili rad sa ekipom, imamo virozni i sigurno da to dosta remeti. Evo vidjeli samo utakmice, smo neki igrači izvodili pa smo ih ponovno vraćali u igru, evo da ne remetimo ni ove uzraste ispod nas, odnosno juniore, da ne povlačimo te igrače, da oni rade svoj plan kako su zamislili i evo, kako sam rekao, remeti, ali snalazimo se nekako. Kakav je plan idućih utakmica? Očekuje vas utakmica s ekipom HNK Tomislav u srijedu, zatim nastup na turniru Andrija Janković. Pa mislim da imamo prije toga Vršac, da nam dolazi Vršac, to je 4.1. ako se ne varam. Pa imamo opet radni tjedan ovdje, pripremamo se za te dvije utakmice, normalno nadopunjamo tjelesnu pripremu, sve po planu ide. Vi ste dalje član stručnog stožera Zrinskog, no imate novo priznanje, član ste stručnog stožera nogometne reprezentacije Bosne i Hercegovine. Pa jeste, evo, kako se već zna, kako je objavljeno, u stručnom stožeru sam sa Farkom Hadžibegićem, imamo taj neki ciklus koji je pred nama, gledat ćemo da što je najbolje odradimo, da probamo splasirati na to evropsko prvenstvo. Zrinski ove sezone želi osvojiti nastup prvaka, Zrinski želi osvojiti duplu krunu, to je znači pohod na trofej kup. Pa jeste, kup je već odavno želja, evo ja kao igrač isto nisam nikad uspio osvojiti kup. Evo klub kaže od 2009. ako se ne varam da nisu osvojili kup, dosta godina, 14 godina je za nas i sigurno bi volili da ga osvojimo, a normalno tu je prvenstvo koje je uvijek cilj.